U ovom videu donosimo poučnu i dirljivu priču o mladoj ženi čija vjera u Boga nije pokleknula ni u posljednjem dahu života. Na rubu malenog dalmatinskog sela, u zoru jednog kišnog dana, rodila se tišina i čudo u isto vrijeme. Sanja mlada žena duboke vjere ležala je iscrpljena nakon dugog i teškog poroda. Njene oči, uokvirene tamnim podočnjacima, još su sjajile radošću kad su joj prinijeli njezinu kćer, zdravu, jaku i živu. Nazvala ju je Ana. No nešto nije bilo u redu. Krvarenje nije prestajalo, a ni snaga se nije vraćala. Ginekolog dr. Luka, iskusni liječnik, odmah je znao nema više što učiniti. Bio je čovjek znanosti, skeptik prema vjeri, umoran od smrti i boli koju je toliko puta gledao. Dok su medicinske sestre žurno pokušavale zaustaviti krvarenje, Sanja je uhvatila Luku za ruku. Njezin stisak bio je slab, ali pogled nepokolebljiv. "Nemoj se bojati smrti, doktore," šaptala je, "Bog je moj spasitelj." Luka je zastao, srce mu je zadrhtalo. Bio je naviknut na jauke, na psovke, na šutnju, ali ne na ovakvu vjeru. Sanja je pogledala svoju kćer još jednom, nasmiješila se i zatvorila oči. Tišina je ponovno ispunila sobu, ali sada nije bila prazna, bila je sveta. Nakon njene smrti Luka je često mislio na njene riječi. Počeo je čitati evanđelja, potajno isprava kao znanstveno djelo, no nije ih mogao čitati kao obične knjige. Sanja mu se vraćala u mislima, njezino povjerenje, njezin mir, njezin zadnji osmijeh. Godinama kasnije, na krštenju male Ane, koja je sada trčala po crkvenom dvorištu, Luka je stajao uz zdenac. Nije bio gost, bio je kum. Gledao je prema nebu i tiho izgovorio: "Bog je i moj spasitelj." Sanja je umrla, ali njezina vjera nije. Rasla je u njezinoj kćeri, živjela je u liječniku koji je svjedočio čudu vjere i uskrsnuća duše. Jer ponekad, u posljednjem dahu, rodi se život koji mijenja svijet.